Vrijedne ruke ovogodišnjih sudionika napretka velikovne kolonije Planinski krajolik i ove godine ostavit će iza sebe dosta kvalitetnih umjetničkih dijela. Dobro raspoloženje nije im uspjelo pokvariti ni hladno vrijeme i kiša, a domaćini su se pobrinuli da im ništa ne nedostaje. U šalu, piće i dobru trpezu za koju su se pobrinuli kiseljački vatrogasci, slikari su i ove godine istaknuli kako je upravo to gostoprimstvo ono što ih iz godine u godinu privlači na ovu manifestaciju. I uvijek se radujem nekako, posebno se radujem zaista u ovoj koloniji. I zbog domaćina i zbog svih, evo koji su tu isto, ono, nekako se radujemo jednim drugima. Prvenstveno mi se sviđa što mijenjamo lokacije, upoznajemo vaš kraj, ove planine prekrasne. I šta da kažem? Evo, što to radite upravo sada? Evo, sada jedan baš planinski motiv radim. Prirodu je. Posto sam domaćin tu. Mnoge, ono što me posebno da ljudi su sretni i ovdje ljudi uživaju u slici. Imao sam prilike puno različiti na različitim mjestima kolonija. Skoro sam bio u Sloveniji, pravili smo dobre slike, ljudi prolaze, čak i ne gledaju šta je napravito. Prema tome, to je užitak u tome ako si nekome bar malo zadovoljstva dao. Pa ja sam napravila skicu gore onog brežuljka, međutim kiša je počela padati i onda sam ovdje se spustila i rekla hajde da napravim još jednu mrtvu prirodu jer sam donijela već jednu sliku, zbog toga sam. To je isto mrtva priroda, rekao da imaju tako bar ono moje nešto što eto ja radim. No, šala je ono pokretač glavni i obično je ono preko dana slikaš onda i koliko se družiš preko dana na večer, ono kad sjednemo, kad je druženje, onda ono opuštanje, kad više kistevi stanu, boje se zatvore, mislim da je onda prekrasno. Ja vas to ponese. Slikari ističu kako svake godine na ovoj koloniji nauče nešto novo i steknu nova prijateljstva, a domaćini kako ova manifestacija ima rezultate i u likovnom obrazovanju običnih građana u Kiseljaku i susjednim mjestima. S obzirom da se kolonija organizira u povodu Dana općine, umjetnika je obišao i kiseljački načelnik podsjetivši kako i sama općina ima u svojem fundusu niz djela koja su nastala upravo na prethodnim kolonijama.